Nakon provedenog javnog poziva za kandidovanje projekata iz oblasti infrastrukture na području Zavidovića, općina je dodijelila novčana sredstva za sufinansiranje 14 projekata mjesnih zajednica koji su ispunjavali uslove javnog poziva. Obzirom da je općina Zavidović dakle imala jednu kvalitetnu ili uspješnu budžetsku godinu, u samom mjesecu oktobru mi smo raspisali javni poziv prema svim mjesnim zajednicama koje gravitiraju na području općine Zavidović, dakle njih 21, da se jave za projekte izgradnje asfaltnih zastora na područjima svojih mjesnih zajednica. Na taj javni poziv, dakle, gdje smo bili opredijelili nekih oko 100.000 konvertibilnih maraka, a kasnije i proširili obzirom da je bilo interesovanja. Na javni poziv prijavilo se 5 mjesnih zajednica, od kojih jedna nije ispunila uslove s obzirom na to da je ona aplicirala na projekte betoniranja nekategorisanih puteva, a javni poziv odnosio se isključivo na asfaltiranje. U tom kontekstu mi smo i proveli kompletan postupak sa onim koje su se prijavile mjesne zajednice, koje su ispunile sve tražene uslove, tako da smo evo i proveli aktivnost u gradnji asfaltnih zastora, te napominjem i ističem da je jedna od najažurnijih, najagilnijih mjesnih zajednica bila mjesna zajednica Kovači, koja je sakupila kroz te aktivnosti oko 218.000 konvertibilnih maraka, te je od općine uspjela dakle da po osnovu tih projekata povuče nekih oko 87.000 maraka. A dok druge dvije ili tri mjesne zajednice su povukle manji iznos sredstava, a ostalih 17 apsolutno dakle nisu odgovorile tom pozivu. To je na neki način evo i signal dakle za naše građane koji žive na tim područjima da jednostavno preispitaju rad mjesnih zajednica, jer one zaista ne rade za njih. Pored općinskih sredstava, mjesne zajednice su u ove projekte uložile i 144.000 konvertibilnih maraka vlastitih sredstava prikupljenih od mještana, što znači da je na ovaj način na području općine Zavidovići realizovano 240.625 konvertibilnih maraka kapitalnih investicija u putnu infrastrukturu. Obzirom da je općina Zavidovići dakle pozitivno poslovala, da smo imali blizu kraja godine i značajan suficit, odnosno da smo imali više sredstava nego što je bilo projektovano budžetom, te da smo dva ili tri dana prije isteka budžetske godine imali sjednicu općinskog vijeća na kojoj smo upravo proveli i postupak rebalansiranja budžeta. Mi smo, obzirom da smo imali višak novčanih sredstava, ponovo izvršili raspodjelu novčanih sredstava svim mjesnim zajednicama koje su iskazale interes za potrebe, tako da je gotovo svaka mjesna zajednica dobila značajan iznos novčanih sredstava. Ovom raspodjelom sredstava nisu bile uključene mjesne zajednice sa urbanog područja. Obzirom da općina Zavidović i općinske službe taj dio urbanog područja finansiraju kroz drugačije vidove finansiranja, odnosno da općina Zavidović izgrađuje infrastrukturu na području urbanog dijela grada bez angažovanja naših građana, dok kada su u pitanju područja mjesnih zajednica, tamo je ogroman doprinos kako dijaspore, tako i lokalnog stanovništva u prikupljanju novčanih sredstava, i tu je i veća obaveza općine da to pomogne. Tako da smo mi i tom prilikom podijelili mjesnim zajednicama negdje oko 120.000 konvertibilnih maraka, od kojih je oko 20.000 konvertibilnih maraka dodijeljeno mjesnim zajednicama za rekonstrukciju ili zamjenu postojećih svjetiljki koje su dotrajale, zamjenu svjetiljki koje nisu LED svjetiljke, dakle neka druga, da li je natrij živa ili nešto drugo. Tako da smo jednostavno evo pred novu godinu obradovali naše građane sa evo otklanjanjem tih problema koji su oni imali. Pored sredstava za održavanje i sanaciju javne rasvjete, mjesnim zajednicama su doznačena sredstva i za putnu i drugu infrastrukturu u iznosu od 101.500 konvertibilnih maraka. Načelnik ističe da će općina Zavidovići nastojati da dodjela novčanih sredstava mjesnim zajednicama na ovakav način postane praksa, te da će to biti neki vid nagrade za mjesne zajednice koje stoje na raspolaganju svojim mještanima i realizuju projekte u njihovom interesu.